Osječki Unikom nabavio je 3000 spremnika za odvojeno prikupljanje staklene i metalne ambalaže za korisnike u kolektivnom stanovanju. Ovim potezom razvoj sustava prikupljanja otpada od vrata do vrata kreće u novu fazu. Podjelom spremnika korisnicima će se omogućiti odvajanje 6 vrsta otpada: papir, plastika, metal, staklo, biootpad i miješani komunalni otpad, što, kaže direktor Unikoma Davorvić, predstavlja najviši europski standard u gospodarenju otpadom. Napominje i da bez svijesti sugrađana sve ovo nema smisla, no da su Osječani prihvatili gospodarenje otpadom. Do kraja godine očekuje se i nabavljanje kanti za biorazgradivi otpad i plastiku putem države za kolektivno i individualno stanovanje u gradu Osijeku, a koje će zamijeniti žute vreće u kućama. Visok vodostaj, velike količine kiše i visoke temperature idealne su za razvoj velikog broja komaraca. Kada se tomu doda da se u kišne i vjetrovite dane ne može provoditi tretiranje, nije teško zaključiti da su ovog proljeća stvoreni idealni uvjeti za elementarnu nepogodu koja je zahvatila istok Hrvatske. Usprkos i larvicidnim i adulticidnim tretmanima, Vukovarci ne mogu izići na kraj s ovim krvopijama. Jedna je ovo od tema koje su obilježile 21. sjednicu Gradskog vijeća Vukovara. Druga se odnosila na ljetovanje na Adi, koje je došlo u pitanje ove godine iz dva razloga. Prvi je visok vodostaj Dunava koji onemogućuje radove na uređenju, a drugi prijava zbog koje je dovedeno u pitanje korištenja Ade. Osim toga, rečeno je kako ove godine vjerojatno neće biti ništa od energetske obnove obiteljskih kuća, već se to prolongira za iduću godinu. No dobra je vijest da će se krenuti s obnovom 22 dvodomke u Borovu naselju, prvih 6 već ove godine. Na 19. ocjenjivanje kakvoće kulena stiglo je 47 uzoraka. 5 članova ocjenjivačkog panela ocjenjivalo je izgled vanjske površine, čvrstoću, izgled presjeka, okus, miris i konzistenciju, a svaki uzorak mogao je dobiti maksimalno 100 bodova. Kulen je izvorni tradicionalni proizvod s područja Slavonije i Baranje, a unutar 19 godina ocjenjivanja uvijek je postao značajan broj proizvođača koji su iskoristili mogućnost napraviti kvalitetniju analizu svojih proizvoda. Rezultati će se znati 27. lipnja kada će biti dodijeljene zlatne, srebrne i brončane medalje te diplome. U Osijeku traje trodnevni 19. međunarodni kazališni festival na njemačkom jeziku za djecu i mlade. Svrha mu je afirmiranje njemačkog jezika, a poruka kako bi bilo poželjno da se njemački jezik u škole uvede kao strani jezik prvog izbora, jer se engleski onako u današnjem okruženju lakše uči. Na festivalu sudjeluju uz Hrvatske učenici iz 7 država, od Srbije do Ruske federacije, igrajući predstave temeljene na poeziji ili prozi njemačkih autora. Zaključeno je kako je znanje njemačkog jezika poželjno, ali isplativo, jer je to jezik jedna od najstabilnijih ekonomija svijeta. Najbolja hrvatska tenisačica Osječanka Dona Vekić nije uspjela osvojiti svoj treći WTA turnir u karijeri, nakon što je u finalu engleskog Nottinghama s 2-1 u setovima pobijedila francuskinja Carolina Garcia. U svom trećem uzastopnom finalu na travi Nottinghama, u kojem je 2017. osvojila svoj prvi naslov na WTA turu, Dona je kao i 2018. zaustavljena tek u finalu. Vekić je osvojila prvi set sa 6-2 uz dva oduzeta servisa francuskinji, ali je u preostala dva seta odlučivao taj break. U oba dramatična seta puna preokreta Garcia iskazala više koncentracije te je slavila sa 7-6 i 7-6. Dona Vekić je tijekom cijelog proteklog tjedna iskazala vrhunsku formu na svojoj omiljenoj travnatoj površini, pa s velikim optimizmom očekuje skori početak Grand Slam turnira u londonskom Wimbledonu. Dona je ostala na 22. mjestu svjetske rang liste, što je najbolji plasman u karijeri. Utorak će prevladavati promjenjivo u Slavoniji u prvom dijelu dana i pretežno oblačno, mjestimice još uz malo povremene kiše ili pokoji kraći pljusak. Vjetar će biti slab. Jutarnje temperature zraka kretat će se od 15 do 18 Celzijevih, a najviše dnevne između 24 i 29 stupnjeva.